U nedjelju je u Kruševcu održano međunarodno natjecanje Srbija Paratletics Open 2019. Hrvatsko je predstavljalo 14 paratletičara, a troje predstavnika atletskog kluba osoba s invaliditetom Vinkovci. Nastupali su u disciplinama bacanja. Hicem od 13,39 metara Eva Blažević je zauzela odlično treće mjesto u bacanju koplja. Također, Eva se natjecala u disciplini bacanja diska i s rezultatom 13,59 metara zauzela četvrto mjesto uz postavljeni novi osobni rekord. Martina Dragičević je u bacanju koplja zauzela osmo mjesto. Jedini muški predstavnik kluba bio je Tomislav Šarac i to u disciplinama bacanja kugle i diska. Zauzeo je četvrto, odnosno deseto mjesto. Članovima atletskog kluba osoba s invaliditetom 22. rujna slijedi Zagreb Open na kojem se očekuje nastup natjecatelja iz 9 europskih zemalja. Hrvatskim nogometnim drugoligašima sutra je na rasporedu peto prvenstveno kolo, tek susret Dinama i Solina odigrat će se naknadno. Dio je to nešto napornijeg rasporeda koji slijedi jer među kolo je zakazano i 2. listopada. U međuvremenu, uz redovna prvenstvena kola, 25. rujna je na rasporedu i 16. finala Hrvatskog nogometnog kupa. Ukupno gledano, pojedini drugoligaši će u razmaku od manje od 20 dana odigrati 6 utakmica. Inače, peto kolo 2. HNL Vinkovačko Cibali sutra donosi gostovanje u Čakovcu gdje će od 18 sati domaćin biti Međimurje.